Dobar dan svima. Danas ćemo pričati malo u području PET multimedija. Tema 5.1. elektroničko nasilje. Nakon ove teme ćete moći opisati što je elektroničko nasilje, prepoznati, imenovati, tražiti rješenja kako pomoći drugima, kritički prosuđivati oblike elektroničkog nasilja i govora mržnje, aktivno sudjelovati u sprečavanju elektroničkog nasilja i govora mržnje. Kroz razne teme prethodnih godina čuli ste o elektroničkom nasilju, vidjeli ste da se zahvaljujući razvoju tehnologije i raznoraznih usluga zapravo omogućilo ili na neki način jednostavnije dozvolilo da se osim pozitivnih stvari i osim pozitivnih radnji mogu obavljati i one radnje koje se mogu nazvati elektroničko nasilje. Znači, to bi bila posljedica razvoja suvremene tehnologije ili IKT tehnologije. Elektroničko nasilje se zove i na engleskom cyberbullying. I kao što znamo, cyberbullying se može izvesti ili provoditi na razno razne načine. Imamo uporabu intenzivnu tehnologiju kao što su mobiteli, videokamere. Možemo izvršiti elektroničko nasilje upornim slanjem elektroničkih poruka pomoću razno raznih servisa i može se naravno izvoditi pomoću nekih mrežnih stranica ili socijalnih servisa koji su zapravo dobro područje gdje možete nekoga kroz elektroničko nasilje dovoditi u stanje koje nije zdravo psihički za tu osobu. Primjere takvih cyberbullyinga imamo na video stranicama raznih tvrtki koje nam video servisima zapravo i omogućuju da pogledamo često ispovijesti nekih ljudi koji su doživjeli elektroničko nasilje. Naravno, elektroničko nasilje je najopasnije onda kada se izvodi nad socijalno osjetljivim skupinama ili grupacijama osoba. Ovdje vidimo neke od najčešćih oblika. Lažno predstavljanje je istaknuto kao jedno od najopasnijih radnji. Naravno, tu je istaknuto i napad na privatnost, uhođenje putem mreže i slično. Cyberbullying ili elektroničko nasilje ima teške posljedice i ono što ga karakterizira jest da se u situaciji kada netko provodi cyberbullying može, idemo reći, sakriti i ne vidjeti se, pa to čini onoga koji provodi elektroničko nasilje na izgled sigurni. Međutim, mi moramo znati da je, ukoliko se izvodi elektroničko nasilje nad žrtvama, postoji veliki problem koji se koristi od strane tih počinitelja, a to je neprijavljivanje. Znači, moramo znati da onaj koji je doživio elektroničko nasilje, u stvari bi trebao biti dovoljno hrabar da prijavi počinitelja. Naravno, žrtve u elektroničkom nasilju su osobe koje su socijalno osjetljive, ranjive i zbog razno raznih obiteljskih situacija često žrtva nije dovoljno hrabra prijaviti nasilje,
Pa čak se i događa da ukućani ili članovi obitelji, ukoliko saznaju da je netko od njih doživio elektroničko nasilje, pokušavaju odgovoriti osobu koja je žrtva od prijavljivanja. Naravno, to je razlog zašto se ne može uspješno boriti protiv ove pošasti današnjeg tehnološkog doba koji, zahvaljujući razno raznim tehnologijama, omogućava naravno i ove negativne karakteristike razvoja tehnologije u području informacijsko-komunikacijske tehnologije. Još jedna alarmantna situacija je kada mi koji koristimo intenzivno mobilne uređaje, zaboravljamo mobilni uređaj negdje i nasilnik dođe do tog mobilnog uređaja, pa se onda iskoristi isti na način da se ugrozi netko drugi, a da zapravo počinitelj se krije iza identiteta koji je prijavljen na taj mobilni uređaj. Dakle, treba paziti gdje se ostavljaju mobilni uređaji. I ukoliko se dogodi da vidite da je mobilni uređaj nestao, valja ga odmah prijaviti i odmah teleoperateru zahtijevati isključenje tog mobilnog uređaja kako ne bi došlo do ovakvih posljedica. Imamo situaciju koja je opisana u udžbeniku, što ćeš učiniti ako tvoj prijatelj iz škole napravi online anketu u kojoj je imenovano nekoliko osoba iz tvog razreda, a traži se da procijeniš tko je najružniji, najdeblji, najgluplji, te da napišeš i ružan komentar o svakoj od tih osoba i dijeliš anketu dalje. Pisanje ovakvih anketa naravno ima velike posljedice, jer ovdje se radi o pisanoj riječi koja se može ponovo čitati i uvijek moramo biti svjesni da tko god je objavio online sadržaj, taj sadržaj se može kopirati sa razno raznih servisa, vrlo jednostavnim kopiranjem ili snimanjem slike na zaslonu. Prema tome, jednom kad se materijal objavi, koliko god kratko on bude objavljen online, u to kratko vrijeme može se napraviti preslika i tko god želi može distribuirati dalje ovakve sadržaje. Znači, to je još jedna velika opasnost od objavljivanja online sadržaja. Mi kada objavljujemo online sadržaj moramo biti svjesni da se taj isti može kopirati, da se može distribuirati putem razno raznih kanala, a počinitelji cyberbullyinga naravno i računaju na takve stvari, jer su uspjeli i uz pomoć drugih koji pristaju na takvu distribuciju počiniti još veću štetu žrtvi. I ponovimo, ukoliko se već nasilje dogodilo, ukoliko je došlo do distribucije ovakvog materijala, onda treba nasilje, bez obzira što je već počinjena šteta, spriječiti u daljnjem štetnom djelovanju. Valjalo bi odmah prijaviti i vidimo razno razne adrese na koje možemo prijaviti redbuttonmup.hr i neke druge. Naravno, hrabri telefon je poznati telefon koji se koristi u ovakvim slučajevima. Ako niste sigurni i ne znate kako reagirati, pitajte odrasle, pitajte osobe od povjerenja, nekom daju savjet i upute na stručnjake koji će razgovarati sa vama i provesti vas zapravo najbezbolnije kroz čitavu situaciju. Znači, ukoliko se dogodi nasilje, a vi znate da je netko doživio nasilje, bilo bi dobro da tu osobu nagovorimo i da prijavimo čitavo nasilje ili ono što se dogodilo, da prijavimo
nadležnim službama. Treba ohrabriti žrtve da prijavljuju nasilje. Kada govorimo o odgovornosti, naravno da je svaka odgovornost koja je opisana ovdje u udžbeniku je točna, međutim postoji i jedna ljudska odgovornost koja ne govori o godinama ili graničnim godinama, to je odgovornost svake osobe da reagira ili da sprječava bilo kakav oblik nasilja ukoliko znamo da se dogodio. To kraće rečeno znači da smo svi u današnje doba, a i prije naravno, smo bili odgovorni i odgovorni smo, osobito u doba tehnološkog razvoja, sprječavati nasilje i govor mržnje na internetu. Dakle, internet je kao tehnološka pojava vrlo, vrlo korisna. Međutim, nažalost, kao i kod svake tehnologije, i ova tehnologija se koristi za štetno djelovanje na društvo oko nas, i to od strane onih koji nemaju dobre namjere. Dakle, moramo spriječiti širenje govora mržnje i pomoći drugima da rješavaju svoje probleme ukoliko su žrtve elektroničkog nasilja. Na koji način možemo djelovati? Evo ovo je jedan primjer projektnog zadatka koji kaže izradi digitalne materijale koji pomoću pozitivnog primjera i izražavaju nekakve stavove vaše o nasilju općenito, a osobito o elektroničkom nasilju. Na koji način možete izraditi takav materijal? Možete snimiti film, možete napraviti web stranicu koja govori o tome kako pomoći osobama u slučaju izloženosti elektroničkom nasilju i slično. Za one koji nisu tehnološki još spremni izlaziti online, može se organizirati naravno parlaonica ili nekakav skup gdje će se raspravljati o tome što to znači elektroničko nasilje, koje su posljedice elektroničkog nasilja ili cyberbullyinga. Pogledajmo samo video bez audio pozadine jednog kratkog pojašnjavanja kako treba djelovati u slučaju cyberbullyinga. Znači, kratko traje, objavljen je od strane UNICEF-a i naziva je cyberbullying, možete ga pogledati i sami putem YouTube kanala sa audio zapisom. Znači, ovdje sam isključio audio zapis čisto zbog toga da ne dođe do nekih sprječavanja ove lekcije od strane YouTube-a. Dakle, pogledajmo ukratko. Ovdje se očito radi o klasičnom ruganju. Ali ovo je već cyberbullying, znači kada šaljemo poruke koje su uvredljive drugim osobama, a osobito ako se koristimo internet servisima, jer vidimo zapravo što se događa. Ovo je prijava. Onaj koji je doživio cyberbullying, prijavio je cyberbullying i to je dobro. Kako bismo trebali reagirati, kako bismo trebali koristiti tehnologiju? Naravno, tehnologija treba biti u službi širenja dobrih odnosa među ljudima. Pogledajmo sada jedan video o 10 najčešćih oblika cyberbullyinga. Naravno, video je na engleskom,
pa ćemo uključiti automatski prijevod. Upozoravam da je automatski prijevod na hrvatski ponekad netočan, pa bi bilo dobro da s kritičnog aspekta slušate ovaj prijevod. Znači, ekskluzija, isključivanje. Uznemiravanje. Molim vas, za ostatak sata ćete putem interneta pronaći kojim se još institucijama možete obratiti u vezi elektroničkog nasilja i ovdje piše zapišite podatke u svoju bilježnicu. Vi ćete izraditi jedan materijal i to pomoću prezentacijskog bilo kakvog alata. To može biti PowerPoint ili neki drugi alat koji vam je na raspolaganju. Dakle, kad napišete to što ste pronašli, onda ćete to poslati unutar ovog sata, unutar objave ovog sata u Edmodu. Hvala na pažnji i vidimo se.